Da li smatrate da ste vi zapravo jedna lijepa sportska priča ili da ste zapravo jedna makjavelistička, pragmatična, umjetna tvorevina koja zapravo ruši postulate sporta? Jer recimo baš nedavno je mijenjate klub, mijenjate središte, e, predstavljate se kao zapravo univerzalna osoba u tom klubu, doslovci je igrač, trener, predsjednik, vlasnik. Edin Mujčin je nedavno izjavio da bi radije da Šibenik uđe u prvu ligu kao klub s velikom tradicijom, nego vi kao umjetan klub. A koji je jedin uđe? Pa legenda Dinama. I? To je njegov problem. Taj, je li Šibenik ispao? Je li ispao po, političkim što je bio najslabiji? Je, zašto je ispao? I sad Prvo, bi isto... Puno veliki klubova ispadalo, nema kluba I je mislim, sada? od Manchester e, Uniteda, da Milana, da nisu Pa čujete, nije to, to kup gradova da su morali veliki klube kao Dinamo kad je osvoje igrati taj kup. Ovdje se igra na koji je najbolji. Je li tako? onda idemo, onda samo mogu kod nešta. Onda samo Dinamo i Hajduk mogu biti no Ne, nisam vas to ne, ne, stup, pitao, pitao sam, sam samo da li mislite da ste zapravo ono, na neki način, e, da li ste se o, ste ja osjetili tom, Ja, uređeni, tom, to ne ja ne tom gospodinu moji reći da ću ga demantirati, da će biti ovo najjači hrvatski klub u povijesti. Jer tek će biti, jel do sad nemamo ni nekih jakih klubova u povijesti, jer u Evropi je osim Dinama što je osvojio klub Velesajemskih gradova, drugo ništa nismo osvojili. Jel tako? Zvijezda je osvojila kup šampiona. Jel' tako? Mi nismo. I zato to meni, a mislim da možemo. Jel' tako? Ne znam I, gled, što... I znate šta će to? To će napraviti ovakav taj komak jedan koji nema 30 ljudi u upravi, da ne, ne 30 ljudi u upravi, nego 200 zaposlenih kako klubovi i koji troše 50 milijuna uh, godišnje eura.